Pozdrav svima, dobrodošli na Uradi sam ideje. Danas imam novi projekat za vas, a to je ovaj predivni ljetni šal koji naravno možete koristiti i kao dodatak kupači. Vidite kako izgleda šarenih boja i evo vunica koju sam koristila za ovaj projekat, Woolly Hugs. Ovdje vidite boje koje sadrži, roza, zelena, žuta i razne nijanse. I evo ga, boja je broj 4. Ovdje vidite 6 do 6,5 mm igla. Ja ću koristiti ovu od 6 mm. Sada ću da nađem početak kako bih nastavila. Počinjem sa 1, 2, 3, 4 čvorića i vraćam se kroz prvi dio i tu spajam sve i sada nastavljam kroz isti dio i još jednom spojim to i četvrti put. Evo ga. Ovo je prvi dio. Sada mogu nastaviti dalje. 3 čvorića u visinu i vraćam se kroz ovaj početak i to uradim 4 puta. 3 i evo ga četvrti. I sada imam dva ova dijela. Ovdje vidite 4 puta u svakom. Sada to spajam. I nastavljam dalje opet 4 puta. Pletim. I evo ga. Peti. Tu sam pravila peti kako bi izgledalo ovako. Vidite kako izgleda ovaj početak. Tu kao da imam 3 dijela. Sada nastavljam dalje sa 3 čvorića i vraćam se unazad opet na početni. I evo ga. Sada ovaj dio provlačim, znači spajam kroz ovaj veću ovu prazninu i opet tu pravim 4 dijela, odnosno 4 puta tu pletim. I evo ga peti. Sada idem kroz ovaj dio, odnosno spajam, idem dalje. Četvrti i evo ga peti. Evo ga što imam sada. Mogu nastaviti dalje.
sa 4. redom, opet 3 u visinu, kroz početak, i evo ga 4. Sad spajam i idem sa ovim od 5 pletenja. Onda kroz ovu prazninu opet ide dio od 5 pletenja. I još jedan. Od također 5 pletenja. I evo ga što imam za sada, nastavit ću dalje pa ću vam se vratiti. I evo ga dragi moji, vratila sam se nakon nekog vremena, završila sam ovaj dio. Ovdje vidite boje rozu, zelenu, neku plavkastu. Mislim da super izgleda. I evo me, nakon što sam završila čitavo, ostalo mi još malo vunice, ali ne dovoljno da nastavim dalje. Tako da sam ovdje stala, pokazat ću vam fino kako izgleda. Ovdje vidite početak koji sam skratila i kraj također skraćujem. I ovdje sada mogu da završim. To bi bilo to. Ovdje je sljedeći dio, odnosno kraj. Mislim da je divna boja. Nadam se da vam se svidio ovaj projekat. Ukoliko jeste, naravno lajkajte i pokušajte uraditi isto. Naravno pretplatite se na naš kanal i ostanite u toku sa našim novim videima, a mi se vidimo sljedeći put. Do tada želim vam divan dan. Ćao!